Lijep vam pozdrav naši dragi gledatelji i dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije Tu oko nas. Zanimljivosti neće nedostajati niti ovaj put, evo što vam to donosimo u sljedećih 50 minuta. Đakovački bušari po 23. puta oživljavaju pokladne običaje, pjesmu, ples i ludost na ulicama Đakova. Klub duge tradicije, rukometni klub Cestora Divankovo, poziva dječake u školu rukometa i sporta. U 2016. godini u Hrvatskoj sklopljeno 800 brakova više u odnosu na prošlu godinu. Knjigu Pokret i zvuk Hrvatskog sokola u Srijemu predstavlja nam sam autor Željko Iveljić. Čuli ste naše današnje teme, ostanite uz emisiju Tu oko nas. Ali prvo ćemo pogledati najnovije vijesti. Dobar dan, 16. sati, pratite druge vijesti Vinkovačke televizije. Iako je najavljeno kako bi Sabor danas trebao glasati o nepovjerenju ministru znanosti i obrazovanja Pavi Barišiću, to se možda ipak neće dogoditi. Naime, prvotno je rasprava o povjerenju ministru znanosti i obrazovanja odgođena za iza ručka u 15 sati, da bi se potom u eter probila informacija kako se danas sasvim sigurno o tome neće glasati. Podsjetimo, SDP traži Barišićevu smjenu jer smatra da je plagijator, a osim SDP-ovih, iskazivanje nepovjerenja zatražili su još i zastupnici HNS-a i HSU-a. U HDZ-u napominju kako čvrsto stoje iza svojega ministra, a i iz ureda predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović danas su izvijestili kako nisu za smjenu ministra Barišića. MOST se još nije izjasnio po ovom pitanju, zastupnik iz njegovih redova Nikola Grmoja odluku je najavio za danas, ne precizirajući točno kada. Ministrica kulture Nina Obuljen Koržinek izjavila je danas da ima podršku premijera Plenkovića i nakon negativnog nalaza državne revizije o poslovanju Hrvatskog audiovizualnog centra i ostavke njegova dosadašnjeg ravnatelja Hrvoja Hribara. Imam, sve smo rekli već u javnosti, znači ispravljaju se sve nepravilnosti, rekla je Obuljen Koržinek na novinarski upit o tome imali i dalje potporu premijera Plenkovića, budući da je bila članica upravnog odbora Hrvatskog audiovizualnog centra 2015. godine, na koju se odnosi negativni nalaz revizije. Vlada je danas u hitnu saborsku proceduru uputila prijedloge zakona kojima s ukupno 1,5 milijardu kuna želi potaknuti zapošljavanje mladih, dugotrajno nezaposlenih te nezaposlenih s nižom stručnom spremom. Ministar rada i mirovinskog sustava Tomislav Ćorić napominje kako se njima omogućava redefiniranje mjera aktivne politike zapošljavanja s kojim treba krenuti što je prije moguće. Premijer Andrej Plenković naglašava kako je smanjenje nezaposlenosti jedan od glavnih ciljeva iz vladinog programa. U odgođenoj utakmici 12. kola Super lige odbojkašice Vukovara poražene su u slavonskom derbiju u Osijeku. Istoimeni domaćin bio je uspješniji s maksimalnih 3-0 po setovima 25-23, 25-19 i 25-23. Vukovarke se i dalje nalaze na pretposljednjem 7. mjestu superligaške ljestvice sa 7 osvojenih bodova, odnosno 5 više od posljednje plasiranog rovinjskog Rokvula, ali i čak 7 manje od 600 plasirane Nove Gradiške kod koje gostuju u 13. kolu. Utakmica je na rasporedu u nedjelju u 18 sati. Vrijeme. Sutra u unutrašnjosti umjereno oblačno. Vjetar slab, u Slavoniji umjeren istočni. Na istoku Hrvatske najniža jutarnja temperatura -3, a najviša dnevna 4 stupnja Celzijeva. Toliko u prvim vijestima Vinkovačke televizije. Sljedeće su na rasporedu u 16 sati. Ostanite uz naš program. Hvala za pozornost. Doviđenja. A na početku naše emisije ćemo u Đakovo, odnosno Đakovo je došlo nama u studio. U studiju pozdravljam direktoricu turističke zajednice grada Đakova, Mariju Bureka, dobro nam došli.
Hvala lijepo i hvala na pozivu. Te predsjednika Saveza KUD-ova grada Đakova, Tomislava Vukovića, također dobro nam došli. Dobar dan. Evo, Đakovo čeka jedna uistinu zanimljiva manifestacija, 23. po redu Đakovački bušari, koja će se održati 11. i 12. veljače. Vjerujem da je sve već spremno. Pa evo, upravo vrhunac aktivnosti još traje, u biti sutra je zadnji dan kada sve mora biti finalizirano. Što se tiče prijavljenih skupina, to je naravno završilo, pripreme oko dočeka su završene, uređenje grada još traje jer se nekakve stvari ne mogu postaviti do subote, ali što se tiče same bušarske povorke i svih aktivnosti koje slijede i prije nje, naravno da je spremna. S vaše strane organizacije, je li bilo teško prizvati toliki broj KUD-ova ili oni već sada prepoznaju tu manifestaciju i sami dolaze? Ovo je 23. po redu manifestacija Đakovački bušari i veliki broj skupina nam dolazi svake godine. A s druge strane, i grad Đakovo je član udruge karnevalskih gradova, pa sa karnevalima diljem Hrvatske održavamo suradnju i razmjenjujemo skupine, tako da imamo svake godine velik broj prijavljenih skupina. Ove godine koliko dolazi? Ove godine imamo za sada 42 skupine i naravno iz svih krajeva Lijepe naše. Očekujemo negdje do 4000 sudionika. Đakovački bušari imaju i međunarodni karakter. Ove godine imamo skupine iz Mađarske, poznate buše. Imamo skupinu iz Slovenije i naravno predstavnike svih, kako sam već rekao, karnevalskih udruga i fašnika, bušara i svih krajeva Lijepe naše. Velik broj sudionika garantira svakako i dobru zabavu, ali ne samo dobru zabavu, nego i dobru zaradu. Pa upravo tako. Novina je da su Đakovački bušari taj glavni dan kada je povorka prebačeni u subotu. Što se u biti za sada, sudeći prema povratnim informacijama i prema zauzetosti smještenih kapaciteta i rezervacijama u restoranima, garantira u biti da će se ostvariti i određeni ekonomski rezultat. Svi smješteni kapaciteti su popunjeni, skupine su već najavile svoje odlaske u državnu ergelu Đakovo gdje se plaćaju ulaznice, najavile su ručkove prije povorke, tako da evo, zaista vjerujemo da je subota dobra odluka. To je u biti grad Đakovo i gradonačelnik kao glavni organizator su prebacili termin. Naravno, na inicijativu i samog grada i gradonačelnika i svih suradnika. Zarada se očekuje i, odnosno ekonomska korist se očekuje provođenjem gastrofesta mrsna i nemrsna jela kroz poklade i korizmu koji će se održati isti dan od 9 do 1. I za sad imamo rekordan broj izlagača. Nikada do sada nismo imali toliki broj izlagača na tom gastrofestu koji će biti oko 40. Za one možda koji ne znaju, ali vjerujem da i samo ime kaže zapravo što je gastrofest. Gastrofest je u biti festival gdje se promovira gastronomska, ne samo gastronomska, već i druga tradicionalna ponuda Slavonije i Baranje. Nismo ograničili naravno samo na Đakovo, imamo ovdje izlagače iz područja Osijeka, Baranje, Broda, tako da evo, moram reći da smo, da pazimo isključivo da ta ponuda bude tradicionalna. Ne dozvoljavamo izlaganje i prodaju bilo kojih drugih proizvoda koji nisu u skladu s onim što mi u biti želimo predstaviti. Ima li možda gastrofest natjecateljski karakter? Pa ima u jednom segmentu, ovdje moram naglasiti da je udruga kulinara Đakovački Kulin Đakovo, koja je najveća udruga takve vrste u Hrvatskoj, provodi ocjenjivanje i degustaciju kobasice, tako da evo, svi oni koji žele kušati koja je najbolja kobasica, neka dođu u Đakovo, naravno na gastrofest, ali i neka dođu pogledati pokladnu povorku za koju vjerujem da će biti, ako ne i najkvalitetnija do sada. Za one možda koji nisu u prilici biti u Đakovu ovaj vikend, a što zapravo Đakovo nudi što se tiče gastro ponude, ajmo reći? Pa što se tiče gastro ponude, imamo veliki broj restorana. Tu se može naći i oni restorani koji imaju tradicijsku ponudu i tradicijsko uređenje, do naravno onih komercijalnih, od pizzerija, od slastičarnica do bistroa, tako da evo, zaista za svakog po nešto. Možda ono još važnije, kako gosti odlaze? Pa sigurno da odlaze zadovoljni i siti. Nedavno su nam bili, u ponedjeljak su nam bili novinarski, španjolski novinari koji su boravili na Davis Cupu. Boravili su 4 dana u Osječko-baranjskoj županiji.
Zadnji dan je bio u Đakovu i dobila sam povratnu informaciju od vodiča koji je bio s njima da su najbolji obrok pojeli u Đakovu. Tako da evo, možemo reći da zaista... Znali se kako je taj obrok izgledao, što je to bilo? Pa to je, dobili smo nekakva tri menija, ono što su oni odabrali na licu mjesta, zaista ne znam. Samo znam da nije bila ona isključivo tradicionalna kao što je čobanac ili fišer, su toga imali u Baranji. Kod nas su probali nekakav spoj između modernog i tradicionalnog. Što se tiče i same nekakve eno gastro ponude, to je važno za istaknuti za one gledatelje koji ne znaju. Od svibnja prošle godine u Đakovu, u Biskupskom dvoru, je u funkciji vinski podrum Misnih vina, tako da je to još jedna dodatna turistička ponuda u gradu Đakovu. Smještani kapaciteti popunjeni, kao što ste rekli, popunjeni budu, znamo, tijekom godine svakako za vrijeme đakovačkih vezova, a inače ostale dane? Pa možemo reći da je popunjenost dobra. Od 2013. godine broj smještenih kapaciteta u Đakovu se povećava. Znači, to vam je dovoljan dokaz da od turizma se može živjeti i da turizam u Đakovu napreduje. U odnosu na prošlu godinu imamo povećanje noćenja za 7%. I ono što je još vrlo važno za nas kao kontinentalnu destinaciju, da se polako mijenja onaj omjer stranih i domaćih noćenja. Prije je to bio 70-30, sad smo već došli na 60-40. Tako da u biti taj nekako sraz između domaćih i stranih gostiju se mijenja. Što kažu možda ako dođu tijekom godine, kao što sam već rekao, izuzev đakovačkih vezova, zbog čega dolazi? Pa tu naravno su najznačajniji naši najvažniji turistički subjekti, odnosno znamenitosti, to je Državna ergela Đakovo i Katedrala Svetog Petra. Naravno, čitava ta crkvena baština. Međutim, Državna ergela Đakovo, sudeći prema prošloj godini, kada ju je posjetila i vojvotkinja Kamila, i kada su obilježili jednu važnu obljetnicu 510 godina postojanja i 210 godina uzgoja konja lipicanske pasmine, sigurno da je to jedna od uz katedralu i đakovačke vezove najvažnijih atrakcija koje turisti posjećuju. Malo da se vratimo na đakovačke bušare. Rekli smo gastrofest, osim gastrofesta, što možemo još očekivati u Đakovu? Pa gledajte, u ovom dijelu samih bušara, dakle po završetku bušarske povorke, u gradsko nastavnoj sportskoj dvorani je predviđen kulturno-zabavni program u kojem će sudjelovati tamburaški sastavi Slavonske Lole i tamburaški sastav Djako. I sigurno to je jedna garancija da će zabava po završetku bušara biti dobra i da će potrajati. Za one koji možda ne znaju, što zapravo bušari označavaju? Pa đakovački bušari, ja bih rekao da je to jedan nastavak tradicije maskiranja da kažem tako, kalendarski na kraju poklada. Naime, kao što se zna u Slavoniji daleko, vratimo se malo unazad u godine, da je, znači, onaj zadnji tjedan poklada, da su uglavnom bile maškare, onaj četvrtak su bili mali dječji bušari, a onaj završna 2-3 dana su bili bušari koji su se po našim selima odvijali, da li su bili lijepi, ružni itd. I na tom tragu, evo, prije 23 godine su pokrenuti đakovački bušari, upravo da se pokaže da i na tom polju želimo tu tradiciju nastaviti i održavati. Današnji đakovački bušari, ja bih rekao da su spoj i modernih i tradicijskih maski, tako da to je period prije ove korizme, vrijeme kada svi trebaju iskoristiti priliku da se maskiraju, da kažem da sve ono što ih je tištilo, malo te ventile da puste. Tijekom da cijele se, godine. E tako, da se opuste i da onda na neki način nakon toga mirno u korizmi se može pripremiti za dalje Uskrs i sve ono. Mi na đakovačkim bušarima ove godine imamo zaista i predloženih i tradicijskih i ovih modernih maski, ali i nadam se da svi oni koji se budu obukli da će biti zadovoljni. Naravno, u okviru đakovačkih bušara imamo i jedno stručno povjerenstvo koje će pratiti sve maske koje se budu pojavile u povorci
i dakle od modernih, tradicijskih, dječjih, sve te maske pokušati na neki način nagraditi i tom prilikom dati na neki način i poticaj da ta tradicija da nastavi i da zaživi još više. Nismo spomenuli manifestacija Đakovački bušari, ne ograničava se zapravo samo na Đakovo. Pa upravo tako. Važan dio samih Đakovačkih bušara je i pokladno jahanje i pokladni jahači, koji će biti i sastavni dio pokladne povorke u subotu, ali u nedjelju u prigradskom naselju grada Đakova u Piškrevcima održava se pokladno jahanje. Jahanje kroz ulice i obilazak predviđenih postaja. Već imamo najavljene posjete naših skupina koje će u subotu sudjelovati na bušarskoj povorci, da će u nedjelju ići pogledati događaj pokladnog jahanja i vjerujem da je to zaista posebna stvar za svakoga. I ono što moram reći da za pokladno jahanje iz godine u godinu sve veći broj prigradskih naselja, sela se uključuje, tako da je to jedna tradicija koja napreduje u svakom slučaju. Vade se ovih dana svakako ti tradicijski materijali iz ormara. Koliko ima njih u Đakovu i možda još također, znali se makar okvirna brojka, koliko ima recimo konja, koliko će biti? U bušarskoj povorci će biti negdje oko 70 konja. To je na temelju prijava koje su iz konjogojskih udruga sa područja Đakovštine prijavljeni. A rekao sam već, mi očekujemo tu negdje do 4000 sudionika koji će proći ulicama grada. I što sam samo još pitao, drži li se do tradicije? Mislim, sama manifestacija govori, ne samo ova, nego i ostale manifestacije da se drži sama, u Đakovu. Sama manifestacija Đakovački bušari je dokaz da mi kao grad želimo nastaviti tu tradiciju tokom cijele godine i kroz sve, da tako kažem, sfere života. I Đakovački vezovi koji su prošle godine bili 50. po redu su isto jedan, ja bih rekao, osnovni kamen, osnovni temelj onoga da je grad Đakovo da posebno vodi brigu o kulturi i tradiciji i običajima. I za kraj još jednom da posjetimo. Pa evo, pozivamo sve gledatelje da iskoriste vikend koji će prema najavama biti dobar, neće biti padalina, temperatura će biti oko 5 po najavama. I da iskoriste subotu i nedjelju i da dođu u Đakovo, da pogledaju spoj prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, da se razvesele, da naravno malo ih riješimo briga i da uživaju u velikoj pokladnoj povorci Đakovačkih bušara. Evo, vjerujem da će biti lijepo u Đakovu. Gospođo Burek i gospodine Vuković, hvala vam na današnjem gostovanju. Hvala vam. Hvala vam na pozivu. U najistočnijem dijelu Hrvatske, Radošu pokraj Iloka, dugi niz godina živi velik broj Slovaka. Od 2000. godine okupljeni su u maticu slovačku Radoš, a od tada se trude kulturnim i društvenim djelovanjem očuvati svoj identitet. Radi se o majci i kćeri koje su zaljubljene i ne znaju kako to riješiti sa svojim odabranicima. Majka želi pomoći kćeri, a kćer majci. Sanja je jedan od četvero likova ove zanimljive ljubavne priče u predstavi Matka smještene u 50. godine prošlog stoljeća. Utjelovila je lik kćeri Anke, dok njezinu majku glumi Anka Galamboš, koje je ovo bilo prvo glumačko iskustvo. Ovo je prvi put da nastupam ovako i odlučila sam se, sviđa mi se tu da budem član i tako. Muški dio postave tvore Miroslav Bažala i predsjednik Matice Slovačke Radoš Zlatko Pucovski, koji je ujedno predstavu i režirao. Početak je ovo kulturnih događanja u organizaciji Radoške Matice. Godinom počinjemo s kulturnim zbivanjima, kao što je ovaj kulturni program koji je kazališna predstava, ujedno je to i bal pod maskama. Inače, kazališna predstava se daje po slovačkom jeziku i vjerujem da će publika biti oduševljena.
Sudeći po pljesku i bila je. Inače je Matica Slovačka Radoš nakon godina nedjelovanja uzrokovanog Domovinskim ratom ponovno je krenula s djelovanjem 2000. godine. Cilj im je očuvanje slovačkog identiteta i kulture, ali i društvenog života za mlade koji su se okupili u Slovačkom kulturno-prosvjetnom društvu Hvjezdoslav. Svake godine Matica organizira različite programe, kao što su Majpan, Zabava na Stjepandan, Poklade i Grožđen bal, a danas broje 100 članova, od kojih je 70% aktivnih u folklornoj glazbi ili kazališnoj sekciji. U svijetu u kojem živimo svaka akcija ima reakciju. Nova emisija u programu Vinkovačke televizije otvara prostor za reakcije, kritike i promišljanja hrvatske svakodnevice. Svaki je glas jednako vrijedan u demokraciji. Demokracija, od ponedjeljka do petka u 17 sati. Aktualno na Vinkovačkoj televiziji, u istom terminu, četvrtkom s početkom u 20 sati. S gostima u studiju analiziramo najaktualnije događaje tjedna. Progovaramo o političkim i gospodarskim temama, no i o onima koje su usko vezane uz braniteljsku i stradalničku populaciju, o ratnim zločinima i problemu nestalih osoba. Ukratko, uživo iz studija Vinkovačke televizije progovaramo o top temama iz svih područja života. Postavljamo izravna pitanja, a ni jedno ne ostavljamo bez odgovora. Aktualno, svakoga četvrtka u 20 sati. Budite s nama. A nakon što ste u našoj emisiji do sad uživali uz ostavštinu, možemo tako reći, iz prošlosti i tradiciju, sada prelazimo malo na sport. Klub duge tradicije, rukometni klub Cestorad iz Ivankova, poziva sve dječake u školu rukometa i sporta. U studiju pozdravljam trenera rukometnog kluba Cestorad Ivankovo, Danijela Naletilića. Dobro nam došli. Hvala lijepo. Evo, na početku odmah nam možete reći, trener ste mlađih dobnih kategorija. Tako. Zapravo njih najviše i pozivate da dođu. Da se priključe. Tako je. Pa evo, možemo se pohvaliti da evo, trenutno imamo nekakvih 90 do 100 djece. Imamo 4 dobne kategorije, to su kategorije do 16 godina, imamo 2 kategorije do 12, imamo jednu 10 i ovih dana baš formiramo jednu novu selekciju. To su dječaci 2008. godište i svi ostali mlađi, pa evo ovim putem pozivamo sve dječake da nam se pridruže. Kako bi izgledala ta škola rukometa, odnosno škola sporta? Pa zapravo tu u toj školi ne bi radili taj nekakav surovi rukomet. Imamo cilj zapravo socijalizirati djecu, razviti nekakve osnovne motoričke sposobnosti, malo i razviti koordinaciju, kako bi zapravo pripremili za sve ostalo što je potrebno da bi se oni dalje razvijali i trenirali rukomet. Naravno, s nadom da će ostati u rukometu. Pa mi se nadamo da će ostati. Kao što ste rekli, imate dosta mlađih dobnih kategorija za jedno, uvjetno rečeno, manje mjesto. Pa tako je. Zapravo, rukometni klub Cestorad i uprava, zajedno sa gospodinom Stipom Šukerom, su prepoznali zapravo da je budućnost, da ovisi o školi rukometa, o mlađim dobnim kategorijama i zaista se jako puno ulaže, jako puno se truda, ulaže se u nove trenere, tako da zadovoljni smo jako. Dečki, klinci nisu svi iz Ivankova? Ne. Imamo jako puno djece čak iz Vinkovaca, iz okolnih mjesta kao što su Redkovci, Vođinci i svi ostali. Koliko često se s njima radi, kako izgledaju možda malo treninzi, pa, kako ih se uvodi u taj pravi svijet rukometa? Otprilike 2 do 3 puta tjedno su nekakvi treninzi. Pokušamo što više napraviti, to jest organizirati nekakvih turnira, prijateljskih utakmica i svega ostalog. Pa svaki trening sam po sebi je drugačiji, svaki trening zapravo radi drugačije, ali u svima je osnova rukometa, elementi nekakvi osnovne, razvoj kreativnosti, razvoj koordinacije kako bi se igrač što više i što bolje mogao razvijati. Mlađe dobne kategorije sve se zapravo još uvijek ne natječu u nekakvom natjecanju, zapravo u nekakvom rangu, nego kao što ste rekli, organizira im se dosta prijateljskih utakmica. Tako je. Zapravo jako malo ekipa ima tih dobnih kategorija i zna se desiti recimo neparna generacija da zapravo za njih liga ne postoji i onda u tim slučajevima više klubova, 4-5 klubova koji su ovdje
koji djeluju tu naprave nekakav turnir koji se igra recimo vikendom i gdje se u jednom danu odigra neki 6-7 utakmica. I kako ste zadovoljni rezultatima koji postižu? Pa zapravo nama rezultati nisu važni. Rezultat je zapravo nebitan. Nama je, znači, nama vodite je, se onim pravim sportskim... Pa nama je zapravo važno da se ta djeca razviju, da nauče nešto rukometu, da razviju sve elemente koje su potrebne da bi danas sutra postali vrhunski sportaši. I da na koncu donesu rezultate u seniorski pogon, gdje su rezultate ipak važni. Mi se nadamo. Kako stoje seniori? Pa u prvom dijelu polusezone u trećoj Hrvatskoj rukometnoj ligi osvojili smo 4. mjesto. Na polusezoni smo dobili nekakve pojačanja, vratili se nekakvi stari igrači, tako da slobodno možemo reći da imamo nekakve ambicije u borbu za viši rang, odnosno u drugu ligu. Među tim pojačanjima i vi ste sami? Pa tako je. Ne bih rekao da sam neko jako pojačanje, ali eto, vratio sam se, bio sam nekoliko godina u Zagrebu. Tu sam se vratio. Nadam se da ću moći pomoći ekipi, pa makar i vodu nosio. U Zagrebu ste nastupali za koga? Igrao sam za rukometni klub Vern. Mi smo nastupali u trećoj rukometnoj ligi, isto kao ovdje. Kako ti se čini ekipa sad kad si se vratio? Pa sve su to moji stari poznanici, stari prijatelji. Malo se drugačije trenira nego u Zagrebu. Mislim, mora reći, ali u Zagrebu je liga puno jača. I mislim, u Zagrebu me je trenirao rukometni trener Zvonimir Bilić, hrvatski reprezentativac. Kondicijski trener je bio Željko Mavrović, tako da ne moram dalje pričati o ničemu. Je li bilo možda i sparinga nekog ili je to samo sve ostalo na rukometnom terenu? Bilo je nekakvih treninga u ringu, ali Željko se smio samo obraniti, a mi smo smjeli udarati. Ali nismo uspjeli nijedan udara zadati. Prenosite li možda sad te nekakve stvari naučene od tih velikih trenera na klince u Ivankovu? Da. Zapravo sam tu jako puno i naučio. Željko je zaista poseban čovjek od kojeg jako možete puno naučiti. Osim Željka, naravno, spomenuli ste još jednog veliko trenersko tako ime. Tako je, Zvonimira Bilića. Isto moram napomenuti, u Zvonimira Bilića trenerica nam bila je Klaudija Bubalo, još jedna igračica iz prezentacije, tako da jako puno iskustva se može naučiti i primijeniti. Igrački kadar seniorski tko čine? Domaći dečki većinom? Imamo jako miješani sastav, imamo nekoliko dečki sa strane, ali baza je naša škola iz Ivankova. I kakve su nam ambicije, to jest vaše ambicije do kraja sezone? Pa do kraja sezone mi se nadamo da ćemo izboriti viši rang, odnosno drugu ligu. Ako to i ne bude, imamo odličnu školu, odličan pogon, tako da se nadamo da ćemo već sljedeće sezone to ostvariti. Malo još da se vratimo na ovu školu rukometa, pozivate sve dečke. Tako je. Može li se možda priključiti i pokoja curica s njima trenirati? Naravno, uz mušku ekipu i mušku rukometnu školu, tu je ženska škola, tako da pozivamo sve nebitno koliko godina, koja dob, dakle svi se mogu priključiti i vrlo rado ćemo ih primiti i raditi s njima. I ovim putem pozivamo još jedan put, slobodno se javite, slobodno dođite. Puno vam hvala na gostovanju i nadam se da će biti što više malaca u Cestoradu. Hvala lijepo, hvala vam. Međunarodni dan braka obilježava se u drugom tjednu mjeseca veljače. U fokusu su muškarac i žena koji i dalje u Hrvatskoj najviše brakova sklapaju u crkvi, a posljednjih godina sve više i u matičnom uredu. Prema podacima Ministarstva uprave za 2016. godinu, u Hrvatskoj je sklopljeno više od 20.000 brakova, čak 800 više u odnosu na 2015. godinu. Volim te. Tako jednostavna, a opet rečenica koju je tako teško izgovoriti. Kada ste svoje supruzi posljednji put rekli volim te? Svaki dan. Sigurno. 100%. Skoro svaki dan, samo se ona ljuti na to. Neću ona da čuje, kaj ne znam zašto. Sigurno svaki dan? Jo, ne svaki dan, ali ja sam jako tolerantan. Što se tiče čekaj, hladno mi malo. Ja sam jako tolerantan što se tiče te teme. Provjerili smo kako dišu građani kada je riječ o odnosu između muškarca i žene, jer drugoga tjedna u veljači obilježava se Svjetski dan braka, u čijem su fokusu muškarac i žena. Ja sam sretno oženjen. Ima i lijepih trenutaka i loših.
I svi u braku će baš tako reći. Inače, prošla godina je urodila plodom po pitanju sklopljenih brakova. Naime, u 2016. godini sklopljeno je 20.544 braka. Čak 800 više u odnosu na 2015. godinu, kada je prema Državnom zavodu za statistiku sklopljeno 19.834 braka. Istovremeno se i ženi, ali i rastaje. Zato valjda im je bolje da se rastanu. To je to? To je to. I ja sam rastavljen, nisam živio i dalje sa ženom. Aha, i to funkcionira, jel? Funkcionira uvijek. Žure tako u braka, mjesto da prvo vide da vide kako će i šta će, pa onda da vide. Jel mogu ili ne mogu? Pa vjerojatno zbog svih okolnosti društvenih prije svega, nezaposlenosti, a u sve to sve manje brakova, a sve manje i djece. U prošloj godini najviše se ženilo u gradu Zagrebu, Splitsko-dalmatinskoj županiji i Zagrebačkoj županiji, a najmanje u Ličko-senjskoj, Požeško-slavonskoj i Virovitičko-podravskoj županiji. Kada je riječ o Vukovarsko-srijemskoj pak, u prošloj godini sklopljeno je 946 brakova. Crkveni brak sklopila su 533 bračna para, a njih 413 građanski brak. Nadamo se da će se i dalje nastaviti ovako lijepe brojke, a mi ćemo preći na našu sljedeću temu. Ogranak Matice Hrvatske u Vinkovcima je u suradnji s Državnim arhivom u Vukovaru, ali i gimnastičkim klubom Hrvatski sokol upriličio promociju knjige Pokret i zvuk Hrvatskog sokola u Srijemu. Autor ovog uratka je Željko Iveljić, kojega i pozdravljam u studiju. Dobro nam došli. Gospodine Iveljić, kao što ste već počeli, možete nam malo više reći o čemu se zapravo radi autor ste knjige? Knjiga obrađuje područje Srijema, znači u koji spada naša županija i dio sa druge strane, znači u Srbiji, obuhvaća gradove koje su tada imali i manja mjesta, koje su imali društvo Hrvatskog sokola. Znači to je recimo Babina Greda, Ilok, Ilača, zatim je tu bio Sotin, Vinkovci, koje su imale dio svojih društava koji su se nalazili po selima, koji su bile uključene u Vinkovački Hrvatski sokol, znači Andrijaševci, ne znam, Otok, Privlaka, zatim Mikanovci, Šiškovci. Koja razdoblja obrađuje? Ova knjiga obrađuje razdoblje od 1886. godine, kad je osnovan Vukovarski Hrvatski sokol, odnosno tad se zvao Sremski sokol. Dapače, spominje se još 1885. kad su oni predali svoja prva pravila, no kako je tada trebalo malo čekati da se ta pravila odobre. Oni su čekali gotovo godinu dana. Evo, nakon godinu dana je pokrenuto društvo Vukovar. Nakon toga je proteklo jedno duže vrijeme, te je osnovan Hrvatski sokol u Mitrovici 1905. godine u Vinkovcima, nakon toga, ne znam, u Rumi, Iloku i svim ovim ostalim mjestima. Za one koji možda ne znaju, čime se zapravo Hrvatski sokol bavi? Hrvatski sokol se prvenstveno bavi. Osnova njegova djelatnost je bilo vježbanje na spravama, odnosno sa spravama i bez sprava. Osim toga, Hrvatski sokol se bavio i drugim, odnosno osnivao i druge sportove, tako da je u okviru Hrvatskog sokola nastalo otprilike jedno 40-ak različitih sportova, kao što su, ne znam, biciklizam, nogomet, plivanje, atletika, zatim kuglanje, šah, neke borilačke vještine, mačevanje, konjički sport. Jako puno bi toga mogli nabrojati. Što je ono možda najvažnije što želite poručiti i čitateljima iz ove knjige? Pa ova knjiga obrađuje onaj dio koji nije direktno vezan za sport. U počecima
Hrvatski Sokol da bi došao do novaca koji im bio potreban da bi organizirali samo društvo, morali su organizirati određene, ne znam, izlete, zabave, plesove. Kako je izgledao možda taj zabavni dio tada? Pa zabavni dio je, prvo se skupio organizacijski odbor koji je pripremio takvu jednu zabavu. Normalno za takve zabave su prodavane karte. I iz tih novaca koji su se skupili, tako društvo je kupovalo sprave, odnosno organiziralo razna putovanja ili kupovalo glazbene instrumente koji su, evo, malo više obrađeni u ovoj knjizi. Koliko dugo ste radili na samoj knjizi i otkud vam zapravo svi izvori informacija, ajmo reći tako? Pa iskreno rečeno, dugo vremena. Vrlo mi je teško reći koliko vremena. Sama knjiga je pisana otprilike godinu dana, ali na izvorima, jer inače u pripremi nije samo ta, nego nekoliko knjiga u isto vrijeme radim, tako kako naletim na koje podatke, tako ubacujem u knjigu i kad se skupi kritična masa, onda se ta knjiga završava. Znači, za svaku knjigu otprilike treba godinu dana samo da bi se napisala. Knjiga je, odnosno materijal je iz raznih privatnih zbirki, iz Vukovarskog arhiva, iz muzeja u Vukovaru, iz moje osobne arhive, jel? Tako da je puno podataka. Dio podataka sam recimo dobio iz Špolskog muzeja u Zagrebu. Pokojni ravnatelj Zdenko Jajčević koji mi je omogućio da snimim nekih 30.000 stranica. Tako da puno je to materijala i to je listanje od početka do kraja. Ali može se reći da ste uživali dok ste to radili. Pa jesam, ne bi to radio. Da veliki uživali. Ste zapravo zaljubljenik u zavičajnu povijest. Pa ne samo u zavičajnu. Inače, obrađujem temu koje se tiču povijesti sporta, povijesti gimnastike i povijesti Hrvatskog Sokola, koje imaju dodirnih točaka, ali imaju i velikih razlika. Jel? Tako da, nakon ove knjige, sad pripremam jednu knjigu ove tematike Pokret i ton Hrvatskog Sokola, koja će obuhvaćati cijelu Hrvatsku i sva društva Hrvatskog Sokola izvan Hrvatske koje su tada bili. Jednu knjigu koja je povijest hrvatske i svjetske gimnastike do 1904. godine kad je osnovan Hrvatski Sokolski savez. Hrvatski Sokol je, naravno, kao što smo već spomenuli, posebice vezan za sport. Spomenuli ste, pripremate i nešto u vezi sporta. Zanima vas sport. Imate li možda nekakve posebne zanimljivosti, a koje Vinkovčani možda ne znaju iz te sfere sporta? Pa možda bi spomenuo, ja to uvijek nastojim spomenuti, Vinkovci su imali 1911. godine prvog reprezentativca u gimnastici. Ne samo u gimnastici, nego to je prvi nastup jedne hrvatske reprezentacije na međunarodnom planu. Njegovo ime je Krsto Faf. I nažalost, par godina već pokušavam doći do nekakvih podataka o njemu, nešto sam uspio skupiti. Nažalost, ne znam gdje je odselio i gdje je. Pretpostavljam da nisu ni sinovi njegovi, možda unuci ili unuke su živi, možda, evo, ako slučajno čuju, da se jave, jel, da probamo doraditi taj dio o njemu. Osim Krste? Ha, osim Krste, možda je zanimljivost koja nije direktno vezana, odnosno nije natjecanje koje se obrađuje u ovoj knjizi, to su glazbeni orkestri koji su bili u sklopu Hrvatskog Sokola. Koje su, posebno je tu, bili su pjevački zborovi, mada je Hrvatski Sokol više koristio, ne znam, pjevačke zborove koje su bili tada na tom prostoru, recimo Reljković, koji su obično nastupali uz Hrvatski Sokol. Zatim tu su bili neki tamburaški zborovi
I normalno najčešće su korištene sokolske fanfare, znači puhački orkestri. To je bio sastav od 30-ak glazbenika, jer tada nije bilo pojačala. Jel? Oni su morali biti dovoljno glasni da ih svi čuju, recimo na akademijama i na velikim sletovima gdje je bilo, ne znam, 2 do 3 tisuće ljudi. I sad vježbači, odnosno vježbačice su se vidjeli kod nastupa, kod odrađivanja svojih sletskih vježbi, ali su se morali i čuti da bi se oni ravnali prema glazbi koja ih je tada pratila. Radi se na više knjiga, to jest na više stvari. Istovremeno, može li se možda očekivati da će još neka knjiga ugledati svjetlo dana? Pa ja vjerujem do kraja ove godine da bi izašle 2 knjige. Kažem, to su knjige koje ja već radim. Pa recimo ova povijest hrvatske i svjetske gimnastike, već 10 godina radim na njoj. I evo sad sam ove godine sam uspio dogovoriti da mi urednik ili jedan od urednika bude gospodin Kučić iz Splita, koji je inače zaljubljenik u gimnastiku i povjesničar sporta, jel? A inače mi i nedostaje podataka sa tog dijela Dalmacije koja tad nije bila pri Hrvatskoj, jel? Nego je bila direktno vezana za Austriju. Tako da imam nedostatak tih materijala i tih fotografija. Jel? Knjiga će biti obuhvaćena sa velikim brojem fotografija, što je to jedna zanimljivost, jer kažem, knjiga završava 1904. godine i to je prva knjiga koja obrađuje tako jednu specifičnu temu. Vi imate puno knjiga koje obrađuju povijest sporta. Nemate ni jednu knjigu do sad koja obrađuje povijest gimnastike. Specijaliziran. Tako, ono, obrađivano je nešto fragmentarno. Obično po gradovima koji su imali dobru gimnastiku, jel? Odnosno tjelovježbu ili gombanje, kada se to tako zvalo prije. Jel? I koji su, ima od Domovinskog rata do danas, otprilike jedno 7-8 knjiga je pisano o hrvatskom sokolu, ali su sve vezane za usko područje. Ove knjige će objediniti sva ta područja i zato je tako dugo i trajalo i jako puno podataka je koje treba uporediti da se vidi koji je pravi. Nekad imate po nekoliko podataka o istoj temi i sad vi morate odlučiti koji je, da li ćete koristiti jedan, da li ćete koristiti možda druge, napisati u fusnoti, pa onaj ko bude čitao ili možda proučavao danas, sutra ili će proširiti tu temu, jel, da zna iz kojih izvora je to korišteno. Još malo za kraj da se vratimo na ovu izdanu knjigu. Promocija je bila u Vinkovcima. Hoće li biti negdje i dalje još promocija? Pa evo, nešto smo dogovarali sa Vukovarskim arhivom da bi nastavak slijedio možda u Vukovaru. E sad, to ćemo se dogovoriti. Normalno, treba se skupiti određen broj ljudi koji su zainteresirani, treba to izreklamirati, jel? Da ljudi znaju gdje će doći. A bilo bi mi drago, jer u Vukovaru je i počelo ovaj dio i iz Vukovara sam veliki dio materijala za ovu knjigu i nabavio. Dobio sam. Gdje zainteresirani mogu naći knjigu? Iskreno rečeno, knjiga je, kogod je bio na promociji, knjiga je, svi su dobili knjigu, eventualno ako neko skuplja takve knjige, može se javiti meni ili u gimnastički klub, jel? Ili eventualno i u Vukovarski arhiv, ja vjerujem da će i kod njih dobiti, ja ću ostaviti dio knjiga. Kako je to, taj knjiga isfinancirana, kažem, dio je isfinanciran iz programa grada Vinkovaca koji je išao preko gimnaškog kluba Hrvatski Sokol Vinkovci, a dio sredstava je Vukovarski arhiv uložio u tu knjigu, jer štampanje košta određeni novac. Nadam se da će uskoro stići i ove ostale knjige na svjetlo dana, da će i čitatelji njih moći potražiti. Gospodine Ivelić, hvala vam na današnjem gostovanju. Eto, hvala vam što ste me pozvali. Došli smo i do kraja naše emisije. S vama smo ponovno sljedeći tjedan, srijedom i četvrtkom u 16 sati.